ništa nije, dragi prijatelji, izgubljeno. Ono malo povjerenje i nade koje smo gajili da će međunarodna zajednica reći istinu našim generalima i oslobodilačkom ratu, na najgrublji način je zgaženo. Očekivali smo da će sud u Hagu krenuti od činjenice da je Hrvatska bila napadnuta, a Srbija agresor. Sud se oglušio na tu činjenicu, što se vidjelo iz optužnice. Ah, sve hrvatske vlade, ma sve u nizu, nisu reagirali. Suđenje je pokazalo da su u optužnicama odlučivali, ma ne suci, nego ljudi koji su samo bili pod političkim pritiskom, s težnjom ujednačavanja odgovornosti. Dragi prijatelji, Ruanda je uspjela smijeniti glavnu tužiteljicu na čiji je rad imala zamjerke kao i većina hrvatskih građana, a hrvatska politika ne. Pošto hrvatska vlada nije ništa učinila za našeg generala u Hagu, mi možemo učiniti nešto za vladu. Smijeniti je. Bez obzira na presudu, mi znamo da su naši generali, kao i naš general i utemeljitelj Branimir Glavaš, sa srcem i ljubavlju prema našoj domovini i našem nepokorenom gradu, pravedno i časno borili se kako bi oslobodili našu zemlju. Branimire, s nama, dignite strike, dragi prijatelji!